jedan puta podsjećamo vas na program, sve ove letjelice koje su izložene ovdje okolo nas možete i razgledati, možete ući unutra. Još jednom pozivam da svoje mališane dovedete u ove dvije bijele pagode, ovdje pokraj parkinga. Tu mogu izrađivati svoje male avione ili malene zmajeve, a isto tako molim i da posjetite ovaj naš sajam poduzetništva, obrta i malih OPG-ova, a sve u sklopu projekta Moja poduzetna Hrvatska, koja je zapravo i organizirala onaj ručak, one gablece uz turopoljsku pitu koju su samo za danas pripremili majstori kuhinje na čelu s našim Brankom Ognjenovićem. Dakle, iščekujemo 14 sati i početak. Gospodo, hvala vam puno na vašoj pažnji, na vašem pljesku. Znako će sa lijeve strane napraviti čibrisanac na maloj i ekstremnoj brzini. U ime eskadrile borbenih zrakoplova Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane, hvala na vašoj pažnji. Nas ste uzivali u prikazu Vitezova i MiG-21. Dragi prijatelji, još jedan pljesak za 91. zrakoplovnu bazu ovdje u susjedstvu. Nema na čemu, satniče Lukan, hvala još jedan put i vidimo se sljedeće godine negdje u isto vrijeme, tako? Može.
Evo Ana, ti preuzmi oko informacija, a nakon MIG-a konstrukcije, mi ga inače zovemo Super Cup skraćeno, a pravi naziv mu je PA18150. Također presvučen platnom može raditi čuda u zraku, osim vuče drilica, smatramo ga radnim konjem. On služi i za takozvani bush flying u nepristupačnim dijelovima zemalja poput Kanade, Sjedinjenih Američkih Država, točnije Aljaske, Australije i slično, jer može izvesti apsolutno sve manevre na malim visinama i sletati na vrlo kratke staze. Osim školovanja, široka je namjena, znači za vučje jedrilice, upravo vidite kako to čini Super Cup zajedno sa Bišave jedrilicom, a i dodatno školovanje mladih pilota. Posebna karakteristika ovog zrakoplova jest korištenje izuzetno male, kratke uzletne sletne staze. U idolnim uvjetima Piper Super Cup